Bok, dobrodošli u Intis IT. Mi smo Intis, kreatori talenta. Broj 1 platforme za upravljanje samoposlužnim automatima. Na čemu radi naš tim? Naš tim između ostaloga radi na pametnom klasteriranju kako bi uštedili vrijeme punioćima, na optimizaciji ruta koristeći prodaju u realnom vremenu i prepoznavanju proizvoda automatima putem mobilne kamere. Što mi je super u AI timu, kad negdje zapnem, uvijek se mogu obratiti našim seniorima, Domenu i Mateju. Meni se sviđa što mogu raditi na AI proizvodima koji stvarno mijenjaju ovu industriju. Zašto AI? Mnogi misle da AI može poboljšati standard života i zamijeniti ljude u opasnim poslovima. Ja želim samo razviti AI model koji će raditi umjesto mene. A kad već radiš, možeš i meni raditi AI. Najveći izazov u AI-u. Objasniti roditeljima čime se bavim. Meni je najteže svaki dan odgovarati na pitanja hoće li ChatGPT zamijeniti ljude. Ako se ne bojiš ChatGPT-a i želiš se pridružiti našem timu, pošalji nam otvorenu molbu.